Zamjenik predsjednika zajednice sportova općine Konavle pred našim je kamerama rekao koje će sve novosti uskoro dobiti najmlađi nogometaši u Konavlima, dok je predsjednik Nogometne akademije Konavle otkrio kako je zapravo došlo do ideje ovakvog projekta. Pa ideja je započela zato što je akademija bila raštorkana na 3-4 terena kroz Konavle i to je bilo teško održivo. Jedna djeca trenira i tu, druga tamo, opremu prebacivamo i tako je pala ideja na pamet da napravimo jedan jedinstveni teren. Aerodrom je zašao u susret, dobili smo neko zemljište u koncesiju i evo, krenulo je, počelo je. Preostalo je postavljanje ograde, umjetna trava čeka na isporuku, dobavljač svaki dan nas kontaktira, teren bi trebao negdje, ajmo reći, kraj mjeseca zaživjeti u njegovoj punoj i izgledu i obimu. Projektna vrijednost novog igrališta oko 1.300.000 kuna, s tim da je veliki doprinos dala zajednica općine Konavle kroz logistiku, ali i financijsku podršku, kao i Hrvatski nogometni savez. Ušli smo u, ajmo reći, jedan projekt HNS-a gdje su oni htjeli pomoć u izgradnji infrastrukture i poboljšanju uvjeta treniranja u cijeloj Hrvatskoj, a sami Županijski nogometni savez je, ajmo reći, ova dva projekta gurao dosta dobro. Na igralištu jutros bio jedan od osnivača Nogometne akademije Konavle, koji ne krije zadovoljstvo ostvarenim projektom. Evo, drago mi je da smo došli do ove faze, pri kraju smo izgradnje ovog terena, jer pokazalo nam se da nemamo uvjete za trening, da djeca nemaju adekvatne uvjete u zimskom periodu. Problem je popodnevne škole, onda problem roditeljima voziti tu djecu na treninge. Ovako, izgradnjom ovog terena s reflektorima poboljšat će se uvjeti, mislim, i djeca će imati konstantno treniranje. Jer što se nama dogodi? Nama se dogodi s vremenom ta djeca kad počnu preskakati treninge zbog uvjeta, normalno, onda se na kraju sve manje i manje trenira i u 16. godini pređu iz igrališta u kafić. Na ovom igralištu dimenzija 60x40 trebale bi se igrati službene utakmice kategorija U10 i U12, dok će poprijeko biti dva manja igrališta za potrebe trenažnog procesa. Da, kako s obzirom na blizinu nogometnog igrališta nogometnog kluba Konavljeni, infrastruktura cijela već postoji, tako da će se i ona moći koristiti. Zajednica sportova općine Konavle igralište bi trebala prepustiti Nogometnoj akademiji Konavle, a hvale vrijedan projekt sigurno će doprinijeti još većem odazivu malih nogometaša u Konavlima.